Nogometaši Grobničana propustili su veliku priliku za osvajanje važnih bodova u borbi za ostanak u Supersport drugoj nogometnoj ligi. U susretu protiv Lučkog odigrali su 2:2, iako su tijekom drugoga poluvremena imali 2 gola prednosti igrača više. Grobničan je poveo u 34. minuti, nakon što je Sibi srušen od strane Duvnjaka, siguran sa bijele točke bio je Borna Kovačević. Domaći su kontrolirali utakmicu i do odlaska na odmor imali dodatnu prednost i ritam igre. Situacija se dodatno zakomplicirala za goste u 44. minuti kada su ostali sa igračem manje zbog crvenog kartona. Grobničan nakon toga ima potpunu kontrolu igre. U 72. minuti Momčilovski je povećao vodstvo na 2:0, što je u tom trenutku izgledalo kao sigurna prednost. No Lučko se vraća u utakmicu u samom smiraju. U 80. minuti grad Sinj je smanjio na 2:1 i unio neizvjesnost u završnicu. Kada se činilo da će Grobničan ipak zadržati pobjedu, u sudačkoj nadoknadi Mihaljević pogađa za 2:2 i šokira domaće. Za Grobničan ovaj remi ima gorak okus poraza jer bi eventualna pobjeda donijela izuzetno važne bodove u borbi za ostanak. U sljedećem kolu Grobničan nakon čak 12 uzastopnih utakmica na domaćem terenu odlazi na gostovanje u Dugo Selo, gdje će tražiti bodove nužne za opstanak u ovom rangu natjecanja.